Upotrijebite vlastitu tehniku da biste se doveli u opušteno stanje svjesnosti. Izrazite svoju namjeru da koristite ovu meditaciju kao alat za sukreiranje okidača koji će vremensku liniju vratiti na vremensku liniju optimalnu za doba vodenjaka. Prizovite ljubičasti plamen iz njegovog primarnog izvora kako biste postavili krug zaštite oko sebe za vrijeme i nakon meditacije.
Zamolite ga da transmutira sve što ne služi svjetlu. Vizualizirajte stub blještave bijele svjetlosti koja izlazi iz kozmičkog središnjeg sunca. Zatim se širi u središnja sunca svih galaksija u ovom svemiru. Zatim vizualizirajte ovu svjetlost kako ulazi kroz galaktičko centralno sunce te prolazi kroz našu galaksiju. Ulazi u naš sunčev sustav i prolazi kroz sva bića svjetlosti u našem sunčevom sustavu. Zatim kroz sva bića na planeti Zemlji. A također i kroz vaše tijelo sve do središta Zemlje. Vizualizirajte ovu svjetlost kako premiješta planetarnu evoluciju natrag na optimalnu vremensku liniju.
Vizualizirajte kako uklanja svu preostalu tamu sa zemlje, iscjeljuje sve nejednakosti, briše svo siromaštvo i donosi obilje čitavom čovječanstvu. Vizualizirajte nježnu ružičastu svjetlost Božice koja obuhvaća sva bića na planeti Zemlji i iscjeljuje njihova emocionalna tijela. Vizualizirajte novi, veliki kozmički ciklus doba vodenjaka, kako započinje, donoseći čistu svjetlost, ljubav i radost svim bićima na zemlji.
vizualizirajte svoj savršeni život u novom dobu vodenjaka. Pobjeda svjetla.